Zaprešić i okolica naveliko njeguju narodne običaje i čuvaju etnološko blago, a svoj doprinos daje i udruga Plemićka mladež. Raskošnim balskim haljinama, časničkim uniformama i plesovima podsjećaju nas na povijest i Jelačićeve dane. Lidija, na koje sve načine Plemićka mladež pridonosi doživljaju Zaprešića kao plemićkog grada? Pa prije svega mi smo upravo nastali zato što smo željeli ukazati na nešto što je nekad tu postojalo i potaknuti obnovu novih dvora. Dakle, najslavniji stanovnik svih vremena grada Zaprešića je zasigurno ban Josip Jelačić. Osim što je bio slavni vojskovođa i poznamo ga kroz povijest, bio je i prije svega, za moj pojam, evo to je čisto moje viđenje, jedna toplo ljudsko biće. Već samim tim, ako se pročita njegova pjesma o djevi o kojoj je maštao, vrijedan je sigurno i u obliku spomena kulture življenja polovice 19. stoljeća. Lidija, gdje sve Plemićka mladež pokazuje svu tu krasnu odjeću koju imate? Na kojim sve manifestacijama i događanjima? Pa može se reći da nas ima u Hrvatskoj, a on nas ima i van Hrvatske. Ono što nam je sad jako, jako važno, dakle Plemićka mladež je prerasla neku domenu udruge, pa smo krenuli eto tako i u turističku ponudu. Naime, vremenske periode koje pokrivamo nekako je vrijeme koje je vezano u Zaprešić, radimo srednji vijek, radimo barok i radimo viktorijansko doba, odnosno polovica 19. stoljeća. A kako mogu ljudi poput mene, kako ja sad mogu doći do ovakvog nekog kostima i osjećati se kao plemkinja? Tko god želi, naravno može se obratiti i vrlo rado ćemo prošetati zajedno s njim novim dvorima, odjenut ga naravno prvo u određeni kostim koji želi od vremenske epohe. Vama sigurno bi preporučila 19. stoljeće. Dobro. I napravit ćemo jednu čaroliju. Ban Josip Jelačić je maštao o plavoj djevi. O plavoj djevi svjetlih očiju. Dobio je brinetu tamnih očiju. No međutim, moj prijedlog je da vas danas odjenemo u repliku, jedinu repliku haljine mlade Sofije Jelačić. Znači, ja sam sad Sofija Jelačić. Dalek je put do toga. Dalek je put. Ovo bi ja rekla samo je replika haljine Sofije Jelačić. Dobro. A ono što ćemo mi sad napravit ćemo čaroliju. A to je pokušat oživjeti osobu 19. stoljeća, mladu damu, groficu 19. stoljeća. Što znači? Utegli smo se u korzet, jel tako? Plitko dišemo, ali ne dignemo odmah bradu gore u zrak. Tako, plitko disat, prosim. Osim toga, moram pohvaliti naravno nokte, jer i dan danas slovi da prava dama nema tu nekakvih velikih noktiju, nego upravo ovakve kao što su vaši. Spojimo lopatice, guramo ih tako. Napuhnemo se ko paunica, tako. I uhvatimo sa srednjim prstom i palcem haljinu. Haljina se jedino na taj način smjela podignuti. Ne spuštamo bradu dolje, jer s vremenom se dobije podbradak. Ali ne smijemo ju ni previše zatezat gore, jer onda će reći da smo se umislili. Nosimo ju vodoravno s podom.